Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. Evo što izdvajamo. Nevrijeme prekinulo toplinski val, niz intervencija vatrogasaca. Vodimo vas na Spartan Race u Svetu nedjelju. Olimpijci putuju u Pariz, posljednja provjera Barakuda. Stigla nam je najavljena promjena vremena. Dugotrajni toplinski val prekinuti obilnom kišom, jakim vjetrom i grmljavinom. Visoke temperature spustile su se za 10 stupnjeva. Tijekom noći i jutra zagrebački vatrogasci odradili su 60 intervencija, najvećim dijelom ispumpavanja vode te uklanjanja stabala, tendi i ostalog. Zagrebačke ceste imale su 14 intervencija, većinom su bili zbijeni šahtovi i slivničke rešetke zbog količine vode koja se povlači. Ekipe Zrinjevca otklanjaju dijelove stabala oštećenih u nevremenu, kojih je popriličan broj, kao što možete vidjeti u našim kadrovima u Maksimiru. I dok su jedni sretni što nakon 35 i više stupnjeva ipak nešto lakše dišu, drugima je ljeto simbol sunca i visokih temperatura. Provjerili smo što preferiraju naši sugrađani i kako gledaju na ove ekstremne vremenske promjene. Prvo su nas bile vrućine, mučile, sinoć nam se dogodila oluja. Evo, kako vi preživljavate ove dane? Pa dobro, čist fino i topov treba biti. Ona sparina malo bila, ali bilo lijepo. A ovo sad kad je malo kiša, to je samo malo napravila paradu. Bez veze. Nije ona ljetna kiša kak treba padati kišica. Znači, oluja ovakvih je bilo i prije? Ma joj, prije bila oluja. Nije, nekaj se bi bojala. Tako vrijeme mora biti kak je. Pa super. Imam ventilator, imam svako malo odem pod tuš. I tako. Je li tako bilo i prije ili sad je to kako vidimo svake godine nam nešto kao da je ekstremno vruće, nepodnošljivo? Pa nije, bilo i prethod prije. Sjećam se, bilo je takvih vrućina ogromnih i ranije. Tako da. Ja vam u te klimatske, u tu klimatsku ideologiju baš ne vjerujem. Meni baš srednje, jesenje vrijeme, ne ovo. Da manje, ali? Ma da, ovo je dobro danas, ali to neće ostati, to će se brzo. Znači, vama fino što je oluja bila, malo se rasladilo? Pa nismo, toliko smo struje potrošili da ko će to platiti. Jesu bili inače ovako vrućine ili sad to nešto malo? Nisu, ma to je već dokazano da će kroz izvjesno vrijeme doći do naglih temperatura i do naglih, mislim, visokih i niskih. A ne znam, ja sam čitala nekakvo objašnjenje da se Zemlja u svojem kružnom toku približuje suncu i zato je nama jako vruće. Sa prijateljicom jer se dugo nismo vidjeli, a ovi dana imam nekakve poslove i onda vrućina i to i malo sam se čuvala. Pa zato nisam išla, ali inače izbjegavam odlaske. Kako se vama čini ovo ljeto? Je li vruće nego ikad? Je preživljava se? Kako se preživljava? Meni teško. Zato jer su godine u domu sam. Onda, bez obzira na klimu, klima je s jedne strane dobra, a s druge strane pak šteti, propušete tijelo. S obzirom da nismo još imali sanacije od još one prošle oluje, osjećate li se vi sigurno u Zagrebu? U Zagrebu ja ne izlazim puno van, imam nešto zdravstvenih problema i ne puštam se, evo danas sam zato što je ovako ugodno vrijeme, a ne krećem se nigdje praktički. Čitam, pišem. Po ovakvim? Najvećim vrućinama van, pogotovo stariji ljudi. I jasno, puno vode piti, čuvat se, u kući biti i na moru. Ako može, tako je, nek se spasi. Je. A osjećate sigurno u Zagrebu, evo kad su ovakve oluje, nismo još ni sanirali od prošle? Da, osjećam se. Ne bude niš palo od gore. Pa, ne znam više, jesu ono drvo sredili u Vončininu od prošle oluje koje je palo na auto jedan, to ne znam. Nekima je toplo, meni je po zimi zima, po ljeti prevruće, kažem najbolje jesen i proljeće, kao što je nekad bilo, to više neće biti, to očekujem. Znači možemo očekivati samo gore, jel? Pa u stvari da, jer kako je rotacija Zemlje postala 20% ubrzanija nego što je bila, onda ćemo brže do sunca stići. Kad nas proguta sunce, neće nas biti više. Pa čuj, bile su i prije vrućine, ne takve, ali ovo je sparina bila. A i dojde ta grmljavina, sjevanje toga, prije su se borili protiv toga. Kako se vi borite, gospođo Ružo? Dobro, čist fine. Ova noć je bila slaba za spavanje, ne sjevalo, grmelo. Ali čist fino kaj je padalo male. A kako se protiv ovih vrućina borite, imate neki savjet? To ne moš kaj savjet. Ideš malo hladovinu, popiš si sokove ili više vodu piti.
Je vama ljepše ovako kad je toplije ili kad je hladnije? Neke toplije, neke toplije. Čim toplije dulje nek bude. A kada se naši sugrađani koji su trenutno na jugu vrate s godišnjih odmora, početkom rujna očekuje ih promjene koje se tiče parkiranja na ulicama metropole. Kako je predstavio gradonačelnik Tomašević, uvodi se novi sustav naplate parkiranja prema kojem povlaštene parkirališne karte više neće vrijediti za prvu, drugu i treću zonu, već samo za lokaciju na kojoj korisnik stanuje. O ovome u nastavku razgovaramo s prometnim stručnjakom Željkom Marušićem. Gospodine Marušiću, dobar dan, čujemo se. Dobar dan. Evo, recite, kako vi gledate na ove najavljene promjene i uvođenje ovih takozvanih parkirališnih blokova? Promjene su bile nužne jer je situacija apsurdna da imate praktički minimalnu cijenu parkiranja za prvu zonu i za cijeli grad i tako su te osobe povlaštene u odnosu na one koji nemaju povlaštenu kartu i moraju plaćati tržišnu cijenu. Međutim, povlaštene karte su uvelike dio populističke i političke paradigme, jer svaka vlast gradska je željela time dobiti glasače. I sada je teško stanje promijeniti jer ovo je neodrživo i tu se rasipaju resursi. Imamo 70% više povlaštenih karata u centru grada. Predlažem da se ovaj model koji je novi doradi na način da građani mogu dokupiti staro stanje. Dakle, cijena je najbolji regulator. Dugoročno trebamo ići tržišnim uvjetima. Ali na ovakav način, mnogi koji su sada mogli parkirati bilo gdje, otišli su sa automobilom s mjesta stanovanja. Sad će biti mnogo situacija kada neće otići, ostavit će automobil, tako da je to kontraproduktivno. Dakle, predlažem da se uvede model doplate za mogućnost parkiranja u starom sustavu. Kako biste ocijenili trenutno stanje što se tiče parkinga? Nekako kao da svaki dan čujemo da se svi žale da se nemaju gdje parkirati u Zagrebu. A logično je zbog toga što se te karte dijele šakom i kapom. Ponavljam, populistički, nemamo dovoljno parkirališnih mjesta. U centru grada je to nešto više od 8000, a gotovo 14000 povlaženih parkirnih karata se dijeli. Jednostavno imamo previše vozila na premalo prostora. Nemamo izgrađenu politiku prometa u mirovanju. Mi moramo izgrađivati nova parkirališna mjesta. Podzemne garaže su jedno rješenje, ali imam sad novu tehnologiju rotacijskih parkirališta, što je grad Pula upravo pustio u promet. Dakle, mi moramo promovirati, poticati izgradnju kvartovskih garaža, rotacijskih, koje bolje koriste prostor, a dugoročno povlašteno parkiranje treba ukinuti. Dakle, to se ne može napraviti od danas do sutra, jer sve ono što se subvencionira, neko drugi treba platiti. I zbog toga imamo apsurdna situacija da mnogi ostave automobil cijelog ljeta i ne voze ga, jer to je najjeftiniji deponij, uvijek rečeno, za automobil i parkiralište. A s druge strane, jedno mjesto može generirati 100 puta veći profit za građane i za posao. Dakle, moramo redefinirati prometnu politiku u mirovanju, ali to se ne može napraviti od danas do sutra bez novih mogućnosti. Kritičan sam da se mijenjaju stvari na način da se u postojećem stanju nešto mijenja bez dodatne vrijednosti. Moramo osmisliti politiku povećanja broja parkirnih mjesta i ići k tržišnim uvjetima, treba povećati cijene parkiranja, a oni koji ne mogu platiti neka ne koriste. Spomenuli ste broj automobila. Imamo li naprosto u Zagrebu previše automobila? Imamo dojam da možda svako kućanstvo ima 2 do 3 automobila i da ljudi zapravo ni ne koriste javni prijevoz. Gledajte, to je jedan začarani krug. Ne možemo gledati stvari izdvojeno. Ne možemo uspoređivati Zagreb s jednom
uređenom metropolom. Dakle, takvi gradovi u Europi imaju razvijeni javni prijevoz. U Zagrebu nedostaje metro. Mi ne možemo tjerati ljude da odustanu od automobila i koriste javni prijevoz koji je prespor i neučinkovit. Nažalost, u protekle 2 ili 3 godine stanje se pogoršalo zbog lošijeg održavanja i onda imamo preopterećene linije, tračnice se brže troše, imamo neredovite polaske i građanima jednostavno takav javni prijevoz više nije opcija. Dakle, ne možemo nešto raditi deklarativno ili propisima, građani će koristiti javni prijevoz kad im bude bolja opcija. Dakle, moramo dugoročno ulagati u poboljšanje javnog prijevoza i do tada ne mogu stvari biti bolje. Dakle, trebamo sustavno raditi, dugoročno ići k poboljšanju javnog prijevoza, povećati broj parkirajućih mjesta, koristiti nove tehnologije, prvenstveno ponavljam mobilne rotacijske garaže, ali treba i revidirati ove povlaštene karte. Procjenjuje se da otprilike 10-20% tih karata je dodijeljeno nerealno. I kad imamo situaciju da imamo nesrazmjer raspoloživog i onoga što se koristi putem izdatih karata, onda je logično da ljudi nemaju gdje parkirati, odnosno da zbog toga se povećavaju gužve i svi na tome gube. Evo i zadnje pitanje. Gradonačelnik je najavio da bi novi model trebao zaživiti od 1. rujna. Kako vi onda vidite, znamo da 1. rujna svi će se vratiti iz godišnjeg, počet će nova školska godina. Hoće li biti malo kaos u gradu što se tiče parkinga dok se ljudi ne naviknu na to sve? A kaos, ujedno rečeno, će biti uvijek jer nema parkirnih mjesta, ali apeliram da se doradi ovaj model. Dakle, ovo što je napravljeno ima smisla, ali treba građanima ostaviti mogućnost da dokupe parkiranje po starom sustavu, jer ponavljam, bit će kontraproduktivno, mnogi zbog toga neće napuštati svoje parkirališno mjesto i onda ćemo biti svi na gubitku. Dakle, trebamo povećavati postupno povlašteni parking i trebalo bi iduću godinu, i to u prvoj fazi, najmanje za 50% to poskupiti, to bi bilo prihvatljivo, ali da se ostavi mogućnost dokupivanja parkiranja po starom sustavu. Istodobno trebamo unapređivati javni prijevoz da bi ljudi manje koristili osobna vozila i izgrađivati garaže. Ne možemo apelirati na ljude da ne koriste vozila, odnosno da bude manje vozila ako ljudi nemaju drugu realnu opciju. Jasno, pratit ćemo svakako i dalje ovu uvijek zanimljivu temu. Gospodine Marušiću, hvala vam na javljanju. Hvala vam. A u nastavku idemo do Karlovca i Samobora vidjeti što je novog u tim gradovima, tako da i dalje ostanite uz nas. Nakon što je 12. srpnja u rijeci Kupi na kupalištu Plitvine pronađena minobacačka granata, koja je izuzeta i pohranjena do organiziranog uništavanja, policijskoj upravi Karlovačkoj su se obratili građani mjesnog odbora radi pregleda kupališta i pronalaska još eventualno drugih minsko-eksplozivnih sredstava. Policijski službenici su radi sigurnosti i zaštite djece i svih ostalih kupača organizirali akciju te izvršili pretragu dna korita rijeke Kupe. Tijekom urona, 70 metara uzvodno od kupališta na dubinu od 1,8 metara pronašli su raketni motor za kumulativnu minu za bestrzajni top. Sredstvo je izuzeto i pohranjeno. Iz policijske uprave Karlovačke podsjećaju građane da oružje i ubojita sredstva ne ostavljaju prirodi i rijekama, kako ne bi ugrozili živote i imovinu drugih ljudi. Pozivaju i apeliraju na sve one koji još negdje u svojim domovima čuvaju ili skrivaju oružje ili eksplozivna sredstva, da ga bez straha od ikakvih sankcija prijave policiji. Na građane se apelira i da navedena pronađena sredstva ne vade iz zemlje, rijeka i slično, već da o tome obavijeste policiju na broj 192, koji će na mjesto pronalaska poslati posebno osposobljene policijske službenike. Daske koje život znače u kinu Samobor dobile su novo ruho. Obnovljena je pozornica na kojoj se odvijaju brojni kulturni programi, a već od početka nadolazećeg tjedna na programu su filmske projekcije za djecu u sklopu ljetnog filmka. U utorak od 11 sati na repertoaru je brazilsko-indijski animirani i sinkronizirani film Noina Arka – Glazbena pustolovina.
a u srijedu belgijski španjolski animirani sinkronizirani film Nerazdvojni, dok će u četvrtak od 21 sat na livadi zgrade Hrvatskog doma biti prikazan igrani obiteljski film Šegrt Hlapić. Program je pod pokroviteljstvom grada Samobora i Hrvatskog audiovizualnog centra, te je ulaz za sve projekcije besplatan. Podsjećamo da ljetnom filmaku utorkom i srijedom od 10 do 10.45 tijekom srpnja prethodi i Mala filmska akademija, gdje maleni filmaši preuzimaju glavne uloge i stvaraju filmsku magiju. Sveta nedjelja ovoga vikenda okuplja sve zaljubljenike u trčanje, no ne ono obično, već ono s preprekama, pa malo penjanja po zidovima, puzanja ispod žice te bacanja koplja. Sve je to dio utrke Spartan Race, koja je na jezeru Orešje okupila oko 2000 trkača. Mi na eventu imamo preko 60% stranih gostiju, to su oni koji dolaze, koji noće, koji dolaze s pratnjom, tako da cijela priča zaista ima smisla. Event je u prošle godine bio sjajan kao prvi, čak smo dobili informacije iznutra Spartan organizacije da je to najbolji prvi event koji je bilo kada jedna zemlja organizirala, tako da ove godine zaista smo event unaprijedili i sam event, odnosno događaj, ima veliki potencijal za naredne godine. I evo, da prepoznatimo se širi, tu je Hvar, tu je Dubrovnik. Tako je. Spartan Race u Svetoj nedjelji na neki način zakotrljao je stvari i Spartan brendu se svidjelo u Hrvatskoj. Dakle, kao što ste rekli, i Dubrovnik i Hvar u listopadu mjesecu. Tako da zaista smo jedna lijepa destinacija koja postaje prepoznatljiva i poželjna u globalnom kalendaru Spartan događaja. Jaljaš, evo utrka kreće. Koji je onaj hype utrke? Start, cilj? Gledajte, ja najviše volim cilj. Na cilju su emocije, na cilju su suze, na cilju su ono krv, zno i suze se prepoznaju najviše na cilju, tako da mene nekako veseli najviše taj dio, posebno sutra, jer kad dočekam onog posljednjeg koji ulazi u cilj, to znači da smo i mi odradili svoj dio i da možemo na neki način staviti ono kvačicu na događaj koji je uspješno odrađen. Pa što se tiče samoga brendiranja, znači mislim da još uvijek postoji ogroman prostor unutar Svete nedjelje, ali čak i za ovo cijelo područje da se dodatno izbrendira. Znači za područje sporta, ali i kulture, ja mislim da tu postoji ogroman prostor gdje se može još ovakvih događanja ili sličnih događanja napraviti. Ovo definitivno znači oko turističke promidžbe, jer od 2000 natjecatelja, oko 1000 natjecatelja iz stranih država. Tu možete čuti različite jezike, iako moram priznati da neke trkače znam vidjeti po nekim drugim lokacijama, pogotovo po Italiji i Austriji. Drago mi je vidjeti i čuti i francuski i njemački, pa čak evo ima i ljudi iz Malte, iz Mađarske, znači 24 zemlje sudjeluje. Čak sam vidio prošle godine ljude iz Kine koji su došli, tako da očito postajemo jedna, tako reći, svjetska destinacija. I evo, ako smo dobro brojili, ovo je 15. jubilarna trka vaša, čuli negdje tu? Da, ovo je 15. trka, tako da evo, budemo vidjeti kako će proći, pa evo, vrijeme je poslužilo, pa nadam se da će biti i dobro vrijeme. Sada se vraćamo na ulice Metropole, točnije Središnji trg. Tmurni dan svim prolaznicima zasigurno barem malo uljepšala smjena straže Kravat pukovnije. Bila je tamo i naša kamera.
6 dana dijeli nas od početka olimpijskih igara u Parizu. Naši veslači i gimnastičari otputovali su prema francuskoj prijestolnici, dok su rukometaši još na pripremama. Prokomentirali su poraz od Francuske u pripremnoj utakmici te stanje u momčadi. Malo smo se morili, ako smo kasno došli tri ujutro iz Francuske, ali dobro, neki su produžili malo duže spavanje, tako da nije bilo isto buđenje kao svako jutro u 6.30, tako da bar je meni dobro došlo, ali ništa, sad nastavljamo dalje u istom ritmu, treninzi ujutro, popodne, malo slobodnog vremena i tako da super je, teško je, ali izdržava se, hvala Bogu, znamo za šta se pripremamo, tako da nije nikome teško to izdržati. Dobro, mislim da je to prijateljska utakmica, da je rezultat je, mislim, bitan, ali nije glavni cilj bio rezultat, nego neke stvari izvježbati, isprobati, vidjeti gdje nam nedostaje, gdje trebamo popraviti se i što trebamo poboljšati do igara. Tako da sigurno da je taj dio dobro odrađen. Zajedno nešto nismo dobili, ali eto, znamo kakva je to reprezentacija Francuska i još smo igrali kod njih u gostima, tako da sigurno nije lagano izaći kao pobjednik. Ali mi smo zadovoljni. Mislim da možemo biti sretni i možemo biti zadovoljni sa utakmicom i sad imamo još par dana za ostatak prilagoditi i pripremiti. Pa neka najveća zamjerka je bilo to što smo primili 11 golova iz polu kontre, a mi smo recimo zabili samo 7. I tu je rekao ako bi to uspili smanjiti za koji gol mi povećati da bi tu mogli dobiti najviše u našoj igri. Znači sigurno i taj neki povratak u obranu je i dalje malo šteka i to moramo popraviti do početka igara. Povjerujem da će se sad malo smanjiti intenzitet te fizičke pripreme, ali da će se sigurno puno više raditi na taktici i tako tim stvarima. Pa isto jako dobro, meni iskreno više paše tu zato što je more, najko sam se kupati to, tako da lijepo je, hotel je vrhunski, hrana isto, tako da evo, nema nikakve zamjerke. Pa tako, gledali smo jednu i drugu ekipu, evo izbornik je rekao da ćemo biti za Japan 100% pripremljeni, oni Hera, kao što znate, zna u dušu, tako da vjerujem da ćemo mi biti pravi kad dođe vrijeme za to. Aktualni svjetski prvaci te europski doprvaci, hrvatski vaterpolisti, u Šibeniku su odigrali susret protiv SAD-a kao zadnju provjeru uoči igara. Gosti su slavili 13.11. Izbornik Ivica Tucak kazao da je njegovim igračima utakmica dobro došla kako bi vidjeli na kojim još taktičkim stvarima mogu raditi. Barakuda će protiv SAD-a igrati i u grupnoj fazi olimpijskih igara. Nismo imali ni ritma, ni čvrstine, a oni uvijek igraju isto, agresivno, plivaju jako dobro, imaju Palo kako je najbolji centar na svijetu u ovom trenutku, tako da iskorištavaju to. Ali eto, nismo bili dovoljno agresivni, mi mislim u obrani prije svega i u rezultatu. Sad jedan kratak odmor ovako, samo dan pol i onda nastavak i olimpijade. A da vidimo svoje, pozdravimo se, da nam požele sreću, malo napunimo baterije i onda idemo s obranom. Ova utakmica je bila jedan svojevrsni povratak, malo i za tebe, ne samo da si se vratio tamo gdje si igrao, nego si još kratko igrao i beka. Tako je, malo sam igrao beka, dobro, to nešto izbornik malo rotira, zbog situacije s osobom. Svako mora biti spreman pomoć na bilo kojoj poziciji, tako da pokušavamo sve opcije naše. Pogledajmo i kakvo nam vrijeme donosi kraj ovoga tjedna. U Zagrebu će biti djelomice sunčano, ujutro uz povećanu naoblaku, te uglavnom suho. Ujutro na širem području grada moguća magla, vjetar većinom slab, najniža jutarnja temperatura oko 19, a najviša dnevna između 28 i 30 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu pretežno, unutrašnjosti djelomice sunčano uz povremeno povećanu naoblaku, ponegdje malo kiše ili poneki pljusak. Ponajprije u istočnoj i gorskoj Hrvatskoj, navečer moguće na sjevernom Jadranu. Ujutro na kopnu može biti magle, vjetar slab, na istoku do umjeren sjeverozapadni, a na Jadranu i jugozapadni. Ujutro na sjevernom dijelu prolazno i bura, najniža temperatura od 15 do 20. Na obali i otocima između 21 i 26, najviša dnevna uglavnom od 28 do 33 celzijeva stupnja.
Biometeorološke prilike ćete u cijeloj zemlji biti razmjerno povoljne. Uz temperaturnu godnju noć mnogi će bolje spavati. A dnevna temperatura zraka pridonit će dobrom općem stanju meteoropata i kroničnih bolesnika. Ipak, zbog dugotrajne izloženosti visokim temperaturama, u proteklim danima savjetujemo osobito kroničnim bolesnicima da dan iskoriste za odmor u izbjegavanje suvišnih napora. Ovime smo stigli do kraja naših središnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti i uživajte u ostatku vikenda.